Draga braći i sestre, ništa čovjeku ne pristaje, ništa čovjeku tako ružno ne pristaje kao to kad o sebi hoće misliti lijepo i kad svu svoju pozornost posvećuje tome da se prikaže vrijednim, plemenitim i lijepim i kad želi da ljudi o njemu misle onda što nije. I kad neutemeljeno grade tu, dakle kad žele i traže slavu i hvalu za sebe. A s druge strane, rijetko što čovjeku pristaje kao raskajanost. Rijetko što čovjeku pristaje kao korizma. Do duše ne možemo to živjeti cijeli život, ali u istinu korizma, ono što ona jest, je ponekad najljepši urez koji čovjeka istinski čini lijepim. Ono što mi radimo, ne znam, u svadbama, nekakvim svetkovinama, pa i Božićima i Uskrsima i tako dalje, doduše to radimo iz kulturoloških razloga i moramo to raditi, ali kad na sličan način nekako uređujemo svoj ego, onda se zapravo nagrđujemo sebe. Zašto? Jer je to lažno. Jer je to neistina. Jer je to netočno. Jer laž je u stvari ružna. Kad prokažemo, kad se laž prokaže, onda nam se gadi. Jer ja to nisam. Zato kad čovjek nekako želi i gradi o sebi jednu sliku koja i želim da misle o nama, dakle, da poveruju tvoju slici, da me s njom identificiraju, u stvari to je tako ružno. Jer samo je istina lijepa. Istina istinski oslobađa. I zato čovjek ne smije sebi dopustiti da nasjedne na te povodljivosti svijeta i sebe kiti tim lažnim, neistinitim prikazama i prezentacijama svoga identiteta, svoje duše. I što više to radi, to se on više udaljuje od sebe. To je više sam. Što više to radi, to više gubi i kontakt i sa Bogom, i sa čovjekom, pa na koncu i sa samim sobom. Zašto? Zato što, dakle, gradi na krivim osnovama koje to nisu. Navodi na krivi trag, on se ne nalazi tamo. On se ne nalazi iza te blještavosti, vanjštine, i tako dalje. No naravno, ne idemo sad zatim, nije naš cilj govoriti svima u svijetu svoje grijehe, nego cilj je ovo, da ja pred sobom dobro znam tko sam i što sam i da to nikad ne zaboravljam. Kao što mi ne smije biti važno što ljudi o meni misle i da gradim tu sliku, tako mi mora biti važno. Mora biti važno da u svojoj intimi znadem tko sam i moram nalaziti vremena da Bogu to govorim. Moram nalaziti vremena da se u tom ogledalu ogledam. Zato je raskajanom čovjeku su korizmene pjesme često najljepše. Uistinu nas nadu veseliti i duhovne šansone, veseličaste i tako dalje, ali priznajmo, rijetko koja pjesma nas može tako ganuti kao ova pjesma koju smo pjevali. Koja je bila na ulazu pjesma? Ja se krajem. Sjećam se kad sam se ja obraćao, tako sam uživao u toj pjesmi. Dolazilo mi je često da izvan korizme pjevam, čak i u uskrsnom vremenu, jer je tako istinita. Dovodi me k meni. I u stvari, ona mi otvara ogromni prostor susreta s Bogom. Ta raskajanost, ti moji grijehi, riješi to priznanje mojih grijeha, meni otvara ogroman prostor u koji će doći milost Božija. Priznanje tog svog jada, svoje slabosti, svoje nesigurnosti, mi otvara ogroman prostor oslanjan na Božju sigurnost. S jedne strane, moj jad, što ga više priznajem, to je Božja slava. Što više moja nesigurnost i što više pokazujem i gledam i otkrivam, to više mi se približava Božja sigurnost. Što više gledam u svoju grešnost, to više žudim za Božjom svetošću. I to je istina i to je lijepo.
Zato sveti Ignacij o duhovnim vježbama, evo neki su sad u fazi obavljanja duhovnih vježba, na početku baš upravo nas želi ponukati da se tako šokiram nad svojim grijesima, do suza, da me srce zaboli. To će biti važno kasnije da se otvori milosti vjerom, vjeru u milosti Božje, čežnju za milosti Božje i zapravo i na koncu nalazak tih milosti Božjih. U istinu, što je čovjek više svjestan tog svog jada, to više veseli uopće činjenice da je još živ. Kršćanin je onaj ko u stvari mora nositi veću radost zbog same činjenice što još živ, svih grijesima unatoč, nego što to ima bilo tko se izvukao, ne znam, iz Auschwitza, iz Jasenovca, iz srpskih koncentracijskih logora, iz možda nekakve teške drame, kad je htjela prozvjeti nekakva zvijer, bolesti, ne znam, bankrota, silovanja, nasilja, ne znam nija čega. I kad se sve to zbroji na jedno mjesto i osjećaj, oduševljenje, što sam se čudesno izvukao iz svih tih patnji, nekakvih Auschwitza ili logora ili pogibelji, kršćanska radost mora biti veća. Dakle, možemo se zagledati u to, kad se netko nalazi u smrtnoj pogibelji, možda nekakva teška oluja, tsunami ili zima ili požar, što god to bilo, potres, pa ostanem živ. U istinu, kada nam pričaju ljudi koji su bili tako blizu tog grotla smrti, tog ždrijela smrti, skoro su već bili ušli unutra, pa kad se spase, još ne mogu vjerovati da su uopće živi. Toliko su bili u smrti, toliko je bio čovjek u smrti, da ne može uopće vjerovati da je mogao ostati živ. Ljudi koji su imali to iskustvo, cijeli život se mogu vraćati u to iskustvo i prisjećati te strahote i zapravo cijeli život onda nose tu zahvalnost života. Kršćanska radost zbog izlaska i grijeha, zbog spašenosti, mora biti još veća. I zato zapravo kršćanin sebi ne može dopustiti da se makne od te svijesti, od te činjenice. Od te činjenice, zapravo što nama grijeh uopće čini, kako sam grešan, kako nisam vrijedan slave, kako nisam vrijedan veličanja, kako nisam vrijedan nikakve časti, nego je Bog vrijedan. I što više, dakle, u to ulazim, zapravo to više, dakle, što više sam svjestan te pogibelju u kojoj sam bio, tako će me sve više zahvaćati ta radost što sam još uvijek živ. Zato je važno prisjećati se toga i koristiti ovo vrijeme korizme. Maknuti se od svijeta. U istinu ta milost korizmenog vremena je silan potencijal, silno važno. No svijet, kao što smo vidjeli u današnjem evanđelju, kao što svijet ubija sluge, ubija i sina vinogradarova i tako dalje, misleći da će biti mora tako baštenik, to jest bogat, tako evo kršćanin ubija i svoju korizmu. Tako kršćanin i ubija svoju šansu da se ogleda u toj istini i da prizna tu svoju grešnost. A zašto Gospodin to od nas želi? Zašto? Zato da otkrijemo poneprije kako je, dakle, uviđajući kako je lijepo ta raskajanost, kako je lijepa ta istina, to priznanje, dakle, uviđamo kako je i Krist lijep pod tom trnovom krunom, lijep je, premda je kruna ružna. Kako je lijep onako krvav, premda je to po sebi ružno. Kako je lijep onako izudaran, lijep, zašto? Jer je to ljubav, jer je ljubav tu lijepa. Prelijepo je vidjeti kako on na sebe uzima sve ono što sam ja trebao uzeti, što je mene spadalo. Zato nam je križ nešto najljepše. Zato što je to ljubav koja je toliko velika. Kad je vidjela ta ljubav da ja nisam kadar i da nikada neću biti kadar to uzeti na sebe, priznati, onda je došao moj kralj i rekao ja sam sad. Kada je vidio moj kralj da se ja bojim i da nemam snage uzeti, priznati svoje grijehe i nositi ih, on je rekao, ja ću uzeti tu krunu, ja ću primiti te udarce, ja ću primiti ta pljuvanja, ja ću primiti te šamaranja, ja ću uzeti na sebe to vrijeđanje. On ne može, on nema snage, ali zato sam ja tu.
On nema snage biti raspet, zato ću ja biti raspet. On nema snage oprostiti, zato ću ja s križa reći, oprosti im, Gospodine, ne znaju što čine. Zato je to najljepši prizor u povijesti. To što Gospodin na križu priznaje umjesto mene, evo mene, ja sam kriv. Evo mene, ja sam sagriješio. Evo mene, ja zaslužujem smrt. Zapravo, to je ta riječ. I to me mora toliko ganuti da više nikad ne pada na pamet na bilo koji način sebi priznavati ikakav tračak slave časti. Neću sad ja nužno i blesavo boriti toga da netko to neka govore ljudi, ali ja to k srcu primiti neću. Ja znadem tko sam čovječe. Zato ja moram uvijek imati vremena u intimi svoje sobe, kao što i Gospodin govori. I priznavati, mora sam ovdje više puta govorio kako Ignacije govorio pred kraj života kad je već bio savršen svetac, ljudski riječi ko govoreći, vidjeli su ga jedne noći kad je prodirao neko mistično svjetlo iz njegove sobe pa su krišom otvorili, a on je tamo udarao se prsa i govorio, kako je Gospodine moguće da ljubiš čak i ovakve grešnike kao što sam ja, zar to nije lijepo? I kao što je Gospodin, dakle, to je najljepši čin što postoji, što ovaj svijet poznaje. I kao što mi je lijep taj Krist, uistinu nam je lijep Krist sa trnovom krunom, zar nam nije lijep? Svijet ne može vidjeti tu ljepotu, ali ja koji znam što je, mi koji znamo što je to, lijepo nam je. Gospodin nas želi zaogrnuti tim najljepšim plaštom koji postoji. I to je korisno. Gospodin nas želi okititi istinom koju najdublje spoznajemo u korisni. Gospodin nas zapravo želi zaudijenuti svojim plaštem i zato je prekrasno ono što nam korizma nudi. Post kojim se čovjek okiti, to je prekrasan ures njegove duše. Pokora i trapljenje kojim se vjerni korizmom okiti, to je najljepši ures koji tako titra pred našim očima. Post, odricanje, odricanje od ovog svijeta, to je tako lijepo. Jer je istina. Molitva kojom se nekako osobito obogatim, neću već opteretim, znam koju bi riječ našao, kojom se tako uprtim kroz korizmu, to je tako lijepo. Kršćanin koji istinski živi korizmu, recite mi gdje je da mu se poklonim, recite mi gdje je da mu se divim, recite mi gdje je da mu da zahvaljujem Bogu, da se divim toj ljepoti, jer dosta mi je svijeta. Tako je jeftin. Ko najjeftinija bižuterija. I kršćanin to prezire. Ne sviđa mu se, gadi mu se to. Sve što se to gadi, prezire to. Gospodin nas, dakle, poziva i ove korizme i hoće nas zagornuti tim svojim plaštem, tom svojom gecemanskom urom. Nas hoće obogatiti, Gospodin. Hoće me uvesti u taj misterij i da budem blizu. Preduskrsni čovjek to nije mogao, ali postuskrsni može. Da mu dođem blizu gecemanskoj uri. I budem i gledam kako to podnosi za mene. Korizma je vrijeme kad me Gospodin hoće okititi svojom kalvarijom i svakom postajom tom kalvarije i svakim iskustvom na tom križnom putu. Hoće me u mojim meditacijama, mojim razmatranjima obogatiti tim misterijem. Hoće me okititi moju dušu i na taj način zapravo otvoriti perspektivu za susret. Što više, Gospodin me hoće okititi i obogatiti iskustvom raspetosti i smrti na križu. Pa hoćemo i polaganja u grob. To je tako lijepo.
Istina, dragi brate i sestro, istina o vlastitoj grešnosti i milost da to znam priznati i milost da imam slobodu da se zaogrnim korizmom, tim pepelom ili što god, tom kostrijeti korizmenom, milost da to mogu je najveći potencijal plodnog vjerničkog života. I tek kad prođem kroz ljepotu korizmene istine, mogu otkriti ljepotu uskrsa, uskrsnuća od mrtvih, novi život, pa do duhova, duha, darova duha svetoga. Tek kroz iskustvo korizme, kroz življenja, kroz rađanja i umiranja kroz korizmu, u istinu mogu pronaći onu silinu zanosa svetog Pavla i života kršćana, silinu navještanja, oduševljenja, što sam uopće živ, a ne samo da sam živ, nego sam posvet s Bogom. Evo, dragi brate i sestro, neka ti to budu misli koju minutu, pa ćemo nastaviti sa svetom, molitvama i svetom mislom.